Nedostaje svih krvnih grupa iz KBC-a pozivaju darivatelje za darivanje krvi. Održana sedma po redu srdelijada u osnovnoj školi Bijače. Izložbom prikazan život pomoraca koji, kako kažu, je kruh sa sedam kora. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate vijesti televizije Jadran. Klinički bolnički centar u Splitu pojačava operacijski program kako bi se smanjile liste čekanja. Ta nastojanja zahtijevaju veći ulaz doza krvi svih krvnih grupa, mole se. Dakle, svi građani koji su u mogućnosti da daruju krv koja je nezamjenjivi lijek i na taj način omogućuje nastavak operacijskog programa. Krv se može darivati svaki radni dan na Zavodu za transfuzijsku medicinu u ambulanti za dobrovoljno darivanje krvi. Gradonačelnik grada Solina upriličio je prijem za dvojicu vrhunskih sportaša, boksača Luku Plantića i ultramaratonca Zdravka Jadrijeva, povodom ostvarenih vrhunskih rezultata. Genijalni Zdravko Jadrijev, koji je nedavno u Sarajevu pobjedio je na utrci od 12 sati. Istrčao je nevjerovatnih 150 km i 345 metara. Čime je postavio novi hrvatski rekord u ovoj disciplini. Na svjetskoj tablici ovo je šesti rezultat ove godine, a ujedno i novi svjetski rekord za kategoriju od 50 do 54 godine. U nedjelju u Sarajevu na ultramaratonu postavio sam novi hrvatski rekord, vratio u stvari svoj prethodni rekord i novi rekord iznosi na 12 sati, trčanje na 12 sati, 150 km i 345 metara. A ujedno je to i svjetski rekord za kategoriju od 50 do 54 godine. Kako izgledaju pripreme, mentalne i fizičke, za ovo fantastično ostvarenje, a potom i oporavak? Svaki dan treniram najčešće dva puta, tjedna kilometraža oko 150 km. Naravno, kako je trka se približava, ona kilometraža raste i zadnje dva tjedna spustim kilometražu rapidno, tako da dođem na trku odmoran. Točno trebat će mi jedno mjesec dana da se malo vratim u normalu, a 1.12. ide na svjetsko prvenstvo u trčanju na 24 sata u kineski Tajpeh, odnosno na Tajvan. Znači, grad Soli mi pomaže i ostalo dobijam nacionalnu stipendiju od ministarstva i iz vlastitih resursa. Luka Plantić, član boksačkog kluba Salona, obranio VBC Silver međunarodni pojas u super srednjoj kategoriji u četvrtoj rundi protiv Argentinca Ramireza. Plantiću je to sedma pobjeda, a šesta nokautom. Drugi put je obranio VBC Silver internacionalni pojas. A dojmovi su veliki, pošto znamo pošto smo došli i pošto idemo u buduće, tako da dojmovi su veliki, treninzi su bili naporni. I eto, sad mali odmor i nastavak dalje. Šesti nokaut, sedma borba. A sad mu prestoji borba za VBC Internacional, koji drži također neporaženi Talijan Ivan Zuko. Ta bi se borba, najavio je Plantić, trebala održati već do kraja ove godine. Kraj godine bi trebao biti protiv Ivana Zuke, znači za još jaču titulu što se tiče moje i onda... Poslije tog meča bi trebao ići na još veći nivo i prema samom vrhu. Ja imam VBC Intercontinental Silver, a borim se za VBC Intercontinental, koja je jača od moje Silver, tako da ta bi me titula još više plasirala što se tiče izazivača svjetske titule. Svoju fascinaciju sportašima i vrhunskim rezultatima iznio je gradonačelnik grada Solina. Mislim, nema šta reći, nego svaki puta iznova zapravo i ja ostane fasciniran koje je sve u našem gradu i koliko ima tih uspješnih ljudi i sportaša. I zapravo to nisu samo rezultati, to možemo reći da su podvise. Evo. Konkretno što je evo naš građanin Zdravko Jadrijev, ultramaratonac koji se evo već sada u 50 i nekoj godini koje rezultate ostvaruje, to je na granici evo uopće da možemo zamisliti da je to ostvarivo. Znači evo, on je sad nedavno u Sarajevu na tom ultramaratonu trčanja na 12 sati praktično istrčao više od 150 km i to sa prosjekom 4 minute i 30 sekundi po kilometru, što je izvanredan rezultat za kilometar.
km, ne za 150 km. I na taj način je ponovo postavio hrvatski rekord na trčanju na 12 km, ali je i u svojoj kategoriji, znači od 50 do 54 godine, oborio svjetski rekord i šesto vrijeme ove godine općenito. Tako da, evo, to su fascinantni rezultati. Sad možemo zamisliti koliko treba i mentalne snage i fizičke pripreme da bi se takvi rezultati uopće mogli ostvarivati. Našeg člana boksačkog kluba Salona, Luku Plantića, koji je prije nekoliko dana u subotu obranio titulu u super toj srednjoj kategoriji. I zapravo sedmi meč, od toga šesti nokautom u profesionalnoj borbi. I ono što me posebno raduje što su rekli iz boksačkog kluba, što je puno djece i mladih koji se i bave i s tim sportom i na taj način ih miču od ulice i usmjeravaju za jedan kvalitetan život. Gradonačelnik je i ovom prilikom potvrdio kako grad Solin stoji u svoje sportaše dodjeljujući Luki Plantiću i Zdravku Jadrijevu novčane potpore. Osim ovih simboličnih nagrada, tim ljudima trebaju ogromna sredstva da bi se uopće mogli imati kvalitetnu prehranu, da bi se mogli kvalitetno pripremati. Ono što ja kao gradonačelnik mogu je bar malo u financijskom dijelu i grad Solin pomoći im kako bi im olakšali to njihovo treniranje, pripreme za tako zahtjevne mečeve i zahtjevne trke i svima i one čime se bave. Tako će biti u buduće i nadam se da ćemo i nakon tog meča i nakon istrčavanja Zdravka ponovo se vidjeti ovdje u 12. mjesecu. U Zagrebu održana sjednica Hrvatske vlade, u fokusu je bio prijedlog rebalansa proračuna za ovu godinu. Detalje donosi kolegica Mija Krasić. Premijer Andrej Plenković otvorio je redovnu sjednicu vlade najavom prijedloga rebalansa proračuna za ovu godinu. Tako bi prihodi trebali iznositi 27,6 milijardi eura, što je povećanje za 1,1 milijardu eura, dok bi se rashodi povećali za 1,2 milijarde eura i iznosili bi 29,3 milijarde eura. Premijer je kao i obično prokomentirao i druge aktualne teme. Između ostalog osudio je napade Hamasa na Izrael i izrazio sućut za stradale civile kao i zabrinutost zbog daljne eskalacije sukoba. Također je podsjetio na obljetnicu raketiranja grada Zagreba 1991. kada su meta bili Banski dvori, prvi hrvatski predsjednik koji je u tom trenutku tamo boravio. A vlada je ove godine obilježila tu obljetnicu. Ovaj tjedan je održana i zatvorena sjednica na kojoj je donesena odluka o smanjenju cijena goriva. A premijer je također prokomentirao i policijsku akciju u Splitu protiv skupina koja se bave raspačavanjem droge, rekavši kako je to još jedan dokaz da se policija bori protiv kriminala. Novim planom proračuna za 2023. godinu ukupni prihodi utvrđuju se u iznosu od 27,7 milijardi eura, dakle povećanje od 1,1 milijardu eura, a rashodi se povećavaju za 1,2 milijarde eura, odnosno sa 28,1 na 29,3 milijarde eura. Vlada je snažno osudila terorističke napade Hamasa na Izrael, gdje je poginulo, kao što smo vidjeli, ogroman broj civila. Izrazili smo solidarnost sa izraelskim narodom i izražavamo sućut obiteljima stradalih. Također zahvaljujem ovdje Ministarstvu vanjskih i europskih poslova, našem veleposlanstvu, na brizi i koordinaciji oko povratka hrvatskih državljana koji su bili u posjetu Izraelu, uglavnom su to bili hodočasnici, dakle oni koji su zatražili pomoć za napuštanje Izraela su je naravno i dobili. Jedan dio naših državljana koji inače živi u Izraelu još uvijek tamo ostao, ali to su sve odluke tih ljudi koji ne donose odluke o odlasku u Hrvatsku ili negdje drugdje. Međutim, svi oni koji su postavili svoj zahtjev za potporu u odlasku Izraela su ga od naše diplomacije, veleposlanstva i dobili, pa na tome im zahvaljujem. Osvrnuo bih se i na ovu veliku akciju hrvatske policije koja se dogodila u Splitu, u Dalmaciji. Dakle, to je još jedan dokaz da hrvatska policija se bori protiv kriminala, ovaj puta protiv skupina koji se bave rasparčavanjem droge i dakle nastavak razbijanja zločinačkih udruženja. Ova su uhićenja povezana i sa suradnjom sa njemačkom policijom, dakle riječ je o međunarodnoj akciji. U tom smislu sudjelovala i Španjolska, i Hrvatska, i Njemačka i pokazuje kako je borba protiv ovakve vrste kriminala nužna sa međunarodnim, to jest prekograničnim karakterom. Mi smo ove godine imali priliku svjedočiti rekordnim zapljenama kokaina,
skoro 700 kg, a time je hrvatska policija prekinula krijumčarske lance na putu iz Južne Amerike prema Europi. Podzemni spremnici za biootpad počinju predstavljati problem, barem tako kažu stanovnici Plokita. Priču donosi Sara Jurica. Stanovnici Plokita i dalje iskazuju svoje nezadovoljstvo zbog neizdržljivog, neugodnog mirisa koji se širi iz podzemnih spremnika za biootpad. Kako navode i kažu, stanje je postalo nepodnošljivo te utječe i na kvalitetu života. Pa evo što nam građani kažu. Nisam zadovoljna. Puno, prvo, jedva pristupim tim kontejnerima koliko smrde. A još toga građani ostavljaju okolo puno svega da ništa se ne trude. Ubaci, bar da trude da se razvrstaju pa nešto da se manje čuje smrad. Smrdi, to nikad nije, ljudi se guše kad prolaze ispred toga. Ma dobro, činjenica je da su kontejneri stvarno svrsishodni, ono što se kaže. Zatvoreni su, manje ima rasipanja oko tih kontejnera, međutim osjeća se stvarno smrad, evo, dok je ova vrućina ne može se proći, vjerojatno će zimi biti to puno bolje, jel? Ali stvarno osjeća se taj smrad od smeća, pogotovo onaj dio gdje je kompost, gdje su namirnice i taj dio stvarno se čuje. Jeste li zadovoljni polupodzemnim spremnicima? Jesam jer manje je smeća, veći je volumen i sigurniji su, jesam, zadovoljna sam. Meni nema kod moje zgrade baš, ali gdje prođem, meni tu nema neugodnih mirisa uopće. Meni i lijepo estetski su, lijepo izgledaju, međutim, mi se moramo naviknuti. Mi moramo, to o čistoći ne ovisi, ovisi o nama. Poštovani gledatelji, ponovno smo u aktualnosti dana, aktualnosti tjedna, kada je u pitanju smeće, smradi, sve te lipote i krasote našeg grada. Drago mi je da je Denis Peković iz Amo Siromašna ovdje sa mnom. Naprijed Plokite. Ali ovom prilikom kao predstavnik Kotara. Tako je, Plokite, vijeća. Kao član vijeća gradskog Kotara, želim lijepi pozdrav i dobrodošli. Pozdrav vama i vašim gledateljicama. Gledateljicama, svima redom, naravno. Plokičankama i Plokitarima najviše. Kakva je situacija na Plokitama? Čujem da se čuti dosta. Pa evo, nakon 10 mjeseci od, da tako kažemo, puštanja u pogon, znači od kako su u funkciji novi polupodzemni spremnici, zadnjih tjedana, pa i koji mjesec, javljaju se problemi vezano za neugodne mirise koji se šire, znači, okolo tih lokacija. Građani se bune, mi imamo dosta pritužbi u vijeću Kotara. Jednostavno smatramo to neprihvatljivim. Znamo da su ove vremenske prilike da je još uvijek toplo, ali jednostavno nije nam jasno zašto se šire ti neugodni mirisi. Glavni problem je, znači, taj biootpad. Tražili smo, i ne samo mi, nego i neki drugi Kotarevi od Čistoće, da riješe taj problem. Obećaje se da će se to tretirati s nekim sredstvom, ali i dalje nema rješenja. Kako je bilo prije? Pa u početku i nije se osjećalo, možda recimo kod tržnice je bilo problema i ovi prodavači su se bunili. Sad nekako, neću reći da je razumljivo, tržnica je, baca se razno razni otpad, ima dosta tih mesnica i prodaje se prehrambena roba, ali evo, to se proširilo na čitav kvart, evo vidim i u nekim drugim kvartovima ljudi se bune. Neka se javljaju problemi prilikom pražnjenja, znači kad se podignu te vreće sa onim poklopcem, pa se znači iscijediti taj sadržaj, pa onda poslije dođe Čistoća, to opere, ali asfalt upije, ali smatramo da je došlo vrijeme da se jednostavno riješi taj problem. U čemu je problem? Da li se to cijedi doli u ovim jamama u kojima se nalaze, znači, te vreće, ne znam, ali... To sam vas htio pitati, je li zapravo takvih problema bilo prije nego što su stavljene ti polupodzemni spremnici, s obzirom na to da je to dosta pompozno? Ne, nije bilo. Prije se taj biootpad bacao u najprije one plastične, bilo, pa su došli oni metalni, sivi kontejneri, koji su čak bili otvoreni, ali nije bilo tako. Blago rečeno, neugodni miris, ali bolje reći smrada. Jednostavno, htjeli, ne htjeli, ne morate ići baci smeće, idete do auta, šetate psa, to je na nekoliko metara unaokolo
se širi taj smrad. To je jednostavno postalo neizdržljivo i građani su jednostavno ogorčeni. Rekli ste da se to pojavilo čak i u nekim susjednim kvartovima. Pa evo, ja sam čuo i na Spinutu i u nekim drugima, doduše, nama su ti polupozemni još od sredine prosinca. Nakon par mjeseci krenulo se na Bol, Lokve i ostale kvartove, ali evo, komunicirajući sa građanima i nekim drugim članovima vijeća i predsjednicima, ima toga u drugim kvartovima, a pošto će se ti polupodzemni spremnici proširiti na čitavo područje grada Splita, možda je bolje, evo, i na našem primjeru možda da se to riješi, taj neugodni miris, jer jednostavno nije u redu kad idete, mi držimo i smeće u kućama, nekada su kante bile u našim portunima, ali nikad ovakav, jednostavno čitav grad će se onda pretvoriti u Karepovac. Koje bi po vama trebalo biti rješenje? Sami ste rekli da ste kontaktirali Čistoću, da ste ih sugerirali da se zapravo tretira s nekim sredstvom koje bi trebalo ublažiti. Hoće li to sredstvo ublažiti ili ne? Ali ono, koliko ja kao laik znam da postoje komposteri, znači postoje kompostane, ono što je po meni najtragičnije, da zapravo taj bio otpad završi zajedno sa miješanim otpadom na Karepovcu. Znači, nikakve koristi. Nisam čuo da baš parkovi nasadi dobivaju od Čistoće taj kompost da se zaspe oko tih stabala. Dobro, mi svi koji odvajamo zapravo vjerujemo da to završava, evo, da. U parkovima nasadima, vi kažete da to nije tako. Mislim, koliko ja imam informacija, nije. Nekad građani pretjeruju pa kaže pa zašto ću ja odvajati, onako to sve završava. Ne, nije istina, stvarno. Evo. Mi trebamo odvajati. Da, ja i ovom prilikom i pohvaljujem i djelatnike Čistoće, pogotovo vozače kamiona. Svjedok sam u svojoj ulici. Evo, jučer smo imali problem pa je nešto to bilo i u medijima, u Iločkoj ulici, da jednostavno zbog neodgovornog parkiranja, silom prilika ljudi parkiraju gdje stignu, pa i na tim žutim crtama, vatrogasnim prilazima, ali jednostavno nekad kamioni u milimetar prođu između zida i parkiranih automobila, tako da ja im skidam kapu i taj... I onda je ta cijela tema došla opet, jel? Da, i do... malo i na političku razinu, na prepucavanje, ali... Ko je kriv? Da, da, mada po meni u komunali nema ni ideologije, ni stranaka, ni sličnih stvari. Ajde, u Splitu... Sve se politizira. Sve, politika je apsolutno naše butiki. Baš sam to i neki dan komentirao kad je svoj rekao neću politiku u svoju butiku, da zapravo to je bila vrlo cinična konstatacija na to da je Split zapravo vrlo polariziran i vrlo politiziran. Ali evo, za sam kraj, vi ste između ostalo, vi ste i društveni, jer ste i ekološki aktivist. Kako zapravo gledate na to da je zapravo u Splitu gradu u kojem je Arija, bila se Arija, postala problem? Dakle, od problema na brdima, pa evo do ovih smradova, do smrada Karepovca koji se širi, ljudi mi kažu sve do Žnjana i tako dalje. Iako ja dijelim mišljenje stanovnika brda, ovo u Sjevernoj Luci nije nikako samo problem građana brda, znači sigurno se te štetni materijali šire, a da mi nismo ni svjesni u čitavom gradu. Evo, imali smo i pobunu građana Spinuta vezano za ove preskontejnere. Znači, problema ima. Ne vjerujem, pohvaljujem ovu sadnju stabala, ali ne vjerujem da će se samo sadnju stabala riješiti, a ja često postavljam pitanje, ok, neka se sade nove tisuće stabala, samo primjećujem vozeći se ili šetajući gradom da je ova postojeća, osim ovih glavnih ulica, nisu baš održavana. Dobro, to su ljudski kapaciteti i druge ograničenja, ali... Ali ono što je zapravo bitno je da probleme koje imamo sa otpadom, bilo koje vrste, dakle od brda, dakle od tog vrlo opasnog otpada, pa prema ovamo... Problem je ono što nismo svjesni, znači da će nam Karepovac najvjerojatnije za dvije godine biti zatvoren, a onda će računi biti puno, puno više, a gdje će se taj otpad odvoziti, a Lećevica je daleka budućnost, pitanje za koliko godina će i to biti. Mislim da je vrijeme da se stvarno domaće politike, ma koje god bile, otrijezne i shvate da se ovako... I da nam treba zelena politika, ali ne da se zeleni... Ali ne deklarativno, da ne pozelenimo od muke da pozelenimo. I da mi ne pozelenimo, dakle nisu zelene politike, dakle politikanstva i ideologije, nego zaista briga o okolišu, ovo upravo što vi radite i što zagovarate. Hvala vam lijepo. Hvala vama na ukazanom vremenu. Hvala lijepo. Nastavimo, poštovani gledatelji, dalje s vijestima.
Izložba Tuć mora etnografskog muzeja Split i Hrvatskog pomorskog muzeja Split otvorila se u četvrtak. Prikaz života pomoraca kroz vremena Tuć mora je krug sa 7 kora. Kako izgleda to kroz umjetnost donosimo u idućim minutama. Nalazimo se u Etnografskom muzeju, gdje je po prvi put u suradnji Etnografskog muzeja i Pomorskog muzeja otvorena izložba s određenom tematikom. Više o samoj tematici izložbi reče nam ravnatelj Pomorskog muzeja u Splitu. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Evo, možete li nam predstaviti što mi točno danas gledamo, veliki je broj eksponata, o čemu se točno radi? Pa izložba je naslova Tuć more, zapravo govori o iskustvima pomoraca, kako kroz prošlost, tako i onim današnjim. Zapravo u toj kombinaciji baš naših dviju ustanova možemo reći da je dio eksponata iz našeg fundusa, dio iz privatnih zbirki samih pomoraca i njihovih obitelji, dio iz Etnografskog muzeja u onom povijesnom segmentu kako je to bilo nekada, recimo kroz 19. stoljeće, početak 20. ploviti, kako je bilo kada se dogodi neka nevolja, nesreća, čim se trgovalo, a isto tako i suvremena svjedočanstva današnjih pomoraca, kako je njima na ovim plinašima, kontejnerašima, kako se provodi vrijeme, slobodno vrijeme, kakav je uopće to život. Također tu je neki broj, određeni broj izložbenih primjeraka koji do sad nikad nisu bili prikazani u javnosti. O kojim se primjercima rade i jesu li oni inače stalni dio postave muzeja? Pa dio eksponata koji je ovdje sada izložen na ovoj izložbi je u stalnom postavu bilo našeg, bilo Etnografskog muzeja. Po prvi puta možemo reći prezentirano iz našeg fundusa, što do sada nismo izlagali, nije dio stalnog postava, upravo stoji ovdje iza nas, to su ove fotografije nesreće broda Galatea u Šibenskoj luci. Isto tako tu je jedna knjižica svjedočanstva sa broda Formika, gdje jedna mlada djevojka sa malog Lošinja koju je otac vodio u 19. stoljeću sa sobom na te plovidbe su stradali kod Sardinije i našli su se na jednoj hridi, čekali su pomoć s kopna, kasnije ona sva ta svoja sjećanja ukoričila i to do sada nije prezentirano javnosti. Ta knjižica je objavljena od strane Dominikanaca u 19. stoljeću. Što se kaže, to je poznata rečenica, brod je dom bez doma. Mislite li, evo stvarno, slušajući iskustva, prikupljajući ovu izložbu, da je uistinu teško pomorcima, naravno, ne samo od tada, nego i sada, unatoč tehnologiji koja je napredovala? Pa zasigurno da. Dakle, sada, tada uz neki manjak tehnologije, bilo je trebalo imati više vještina, iskustava, kao i u naš život ovdje na kopnu, puno tehnologije i novi načini upravljanja, dakle puno edukacija. Potom smo s kustosicama izložbe Ivanom Vuković i Petrom Blažević zaronili u priču. Kolegica Blažević iz Hrvatskog pomorskog muzeja Split i ja kao autorica ove izložbe pod nazivom Tuć more, imale smo na samim početcima kad se stvorila tek ideja, kad je bila ideja priređivanja izložbe i kataloga tek u povojima, definirali smo jasno cilj, željeli smo se odmaknuti od predstavljanja tih velikih pomorskih pothvata, predstavljanja nekakvih havarija, osvajanja svjetova, a s druge strane definirali smo da želimo kroz osobni pristup, kroz osobne priče i naraciju predstaviti široj javnosti ovo zanimanje. Pritom smo izvršile svaka svoje istraživanje, ja sa živućim pomorcima, kazivačima, metodom polustrukturiranog intervjua, dok je kolegica Blažević zaronila u ove predmetne zapravo priče kroz ostavštinu pomoraca kojih, evo, nažalost, više nema. I tu smo se iznenadile koliko zapravo je, bez obzira koliko je to trgovačko pomorstvo i pomorstvo uopće kapilarno prisutno na ovim područjima, ipak se pokazalo da ta jedna življena svakodnevica, ta odvojenost od familije, to je jedan poremećen cirkadijalni ritam, ta jedna agorafobija ili klaustrofobija uslijed tog otvorenog prostranstva, koliko ljudima zapravo ipak nije poznata. Evo, posredstvom naših donatora, također fundusa naših muzeja i određeni broj predmeta iz privatnih kolekcija, dakle ustupljen za potrebe ove izložbe, uspjeli smo doprijeti i do nekih zaboravljenih priča, do nekih anegdota, do brodoloma koji do sada recimo nisu bili poznati na svom poslu. Sedma po redu manifestacija Srdelijada obilježila je samo još jedan u nizu projektnih dana u osnovnoj školi Bijači. Predstava učenika i srdele na gradelama samo su dio raznolikog programa. U sklopu obilježavanja Dana kruha i Dana zahvalnosti plodovima zemlje u osnovnoj školi Bijači održana je sedma po redu Srdelijada. U sklopu projektnog dana pripremljen je raznoliki program. Evo, kažete sedma po redu, što je pripremljeno za današnji program?
Pa, danas je projektni dan i svi razredi su imali PowerPoint prezentaciju u kojoj su pogledali snimke koje su napravile naše učiteljice i naravno naši učenici, a imali smo i posjet gospođa iz ovoga instituta za oceanografiju i ribarstvo iz Splita koji su održali zanimljiva predavanja učenicima o školjkašima i isto tako naš bivši zaposlenik Goran Smojver, učitelj likovne kulture, je djeci održao nekoliko radionica vezano uz udičarenje. A djecu uskoro čeka i lignjolov i vjerujem da će u tome uživati jer svaku godinu idu na ovim starijim ribarima na lignje, tako se uče. A vidite da imamo i bake, odnosno koje su pomogle u pripremi ovih krušnih proizvoda, roditelji, imamo djedove od naše djece, suradnike škole koji pomažu u pečenju srdele zajedno s našim domarom. I vjerujem da će se ta dobra tradicija koja je nekako slavljenje plodova jeseni, upravo ovaj period je zato najprikladniji, jesen je počela i sad uživamo u onome što su vrijedne ruke sadile, a blagoslovit će kruh i krušne proizvode naš dom Božo Plazibat, novi župnik iz Kaštar Novog, isto tako kao i tu je i don Damir Vuletić i župe u Kaštar Štafiliću, s njima isto izvrsno surađujemo i kad god treba oni su tu s nama, kao i roditelji. Mislim da je jedan tim ovako, da on tek u jednom takvom složnom timu možemo imati neke bolje rezultate, a zadaća škole i učitelja je da budu tu za djecu i da ih pokušamo u ovom nekakvom brzom životnom tempu u kojem su svi na mobitelu, želimo ih ipak nešto naučiti i vratiti nekim temeljnim vrijednostima. Evo, 7. godina je po redu, već nekako tradicionalno možemo nazvati ovu našu manifestaciju koja se bavi problematikom mora, upoznavanjem naših učenika sa važnosti mora, odnosno važnosti mora za nas same ljude i za cijelu ekologiju na zemlji. Radimo različite teme na različite načine, od prezentacija do radionica, likovnih izričaja, dakle baziramo se na različitim projektima u sklopu kada obavljamo i ovu našu manifestaciju, sve prikazujemo i nekako smo već navikli i radimo nekako po nahođenju i sa nekakvim vlastitim idejama. Učenici osnovne škole Bijači također su uživali u srdelama koje je tradicionalno ispekao Dragi Mornar. Mi više godina ima da održavamo ovako ovu srdelijadu. Naš 4-5 ovih stariji i nešto đaka ima koji nam pomažu. Koliko je srdela ispečeno? 8 kašeta, to je otprilike 60-70 kila. I to mislimo da hoće li bi malo, to ćemo vidjeti. Jesu li djeca ljubitelji? Jako, jako su ljubitelji. Jako su zainteresirana. I volu srdele, zato i čak i mislimo da će nam možda biti i malo. Projektni dan zasigurno je manifestacija koja osim edukativnog sadržaja ima i zabavni dio u kojem djeca ipak više uživaju. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u vijestima. Gledajte nas i sutra. Do tada lijep pozdrav i do gledanja. Iskoristite sunčane dane i boravak na otvorenom. Ujutro mjestimice magla, češće u zaleđu. Vjetar južni te jugoistočni. Najniža jutarnja temperatura od 15 do 20 stupnjeva, a najviša dnevna uglavnom od 22 do 27. Tijekom dana izmjerene su najviše temperature zraka. Split 25, Kaštela 25, Makarska 27, Metković 27, Imotski 26, Omiš 26, Hvar 26, Supetar 25, Vis 26, Trogir 24, Sinj 26, Vrgorac 27, Zagreb 26.
Maksimalno uživajte u sunčanim danima prije nagle promjene vremena koja se očekuje za vikend. Vrijeme sutra je pretežno sunčano i iznad prosječno toplo. Vjetar prolazno jugoistočni. Najviša dnevna temperatura od 23 do 28 stupnjeva. Prognoza za sljedeća 3 dana. Uživat ćemo u sunčanom vikendu. Očekivane temperature zraka u petak jutarnja 18, dnevna 25, subota jutarnja 17, dnevna 24, dok će u nedjelju jutarnja biti 18, a dnevna se očekuje oko 24 stupnja. Prognoza sljedećih 7 dana. Od sredine nedjelje očekuje se nagla promjena vremena. Jake oborine koje će biti praćeno padom temperature. Vjetar će biti izraženiji od sredine tjedna, no ugodne temperature neće prelaziti očekivanih 22 stupnja. Zdravko Jadrijev, hrvatski reprezentativac i član splitskog maraton kluba Marjan. Na ultramaratonu održanom 7. i 8. listopada u Sarajevu pobjedio u utrci na 12 sati. Istrčao je 150 km i 345 metara, čime je postavio novi hrvatski rekord u ovoj disciplini. Na svjetskoj tablici ovo je 6. rezultat ove godine, a ujedno i novi svjetski rekord u kategoriji od 50 do 54 godine.